sedam godina od 2017. godine. Crna Gora je, u Crnoj Gori je bilo malo drugačije stanje nego što je danas 2024. Ulaskom u NATO Crna Gora je dobila sa turističke, sa strane turizma kao jednog dijela ekonomije, mogu slobodno da kažem, i najveće ekonomske grane u Crnoj Gori, odnosno privredne grane u Crnoj Gori, dobila je više beneficija. Jedna od njih je svakako ono što smo mi kao zaposleni u turizmu prilično puta i do tada sugerisali, a to je da, kao i u svakoj drugoj zemlji, da se Crna Gora ne može osloniti samo na tržišta koja su u tom periodu bila većinska, a to je tržište regiona i nekih istočnih zemalja. Ulaskom u NATO malo se stvar promijenila u odnosu na povećanje broja turista sa pogotovo četiri, mogu slobodno da kažem, najveće zemlje NATO-a, a to su prije svega Njemačka, Velika Britanija, Austrija, Francuska i, zaboravio sam reći, naravno, povećanje broja turista iz godine u godinu sa teritorije Sjedinjenih Američkih Država. Ono što je drugi benefit, pored diversifikacije turističkog tržišta, je sigurno i povećanje samog broja turista koji iz godine u godinu raste, ne računajući dvije godine, a to je naravno poznata 2020. i 2021. kad smo imali u cijelom svijetu posljedice pandemije i vrlo teško je bilo se odlučiti za zapadno tržište, za turiste iz pomenutih tržišta da negdje putuju. Moje mišljenje da je, i mogu slobodno da kažem i mišljenje većine ljudi sa kojima razgovaram, da je presudni faktor u toj odluci dolaska turista sa tih tržišta bio, jedan od presudnih faktora bio sigurno i taj faktor bezbjednosti koju je Crna Gora svojim članstvom dobila, svojim članstvom u NATO dobila, i mislim da će se to, taj trend će se sigurno nastaviti u budućnosti i Crna Gora će još više, kako su najave već za ovu 2024. godinu, već imati sa svih tih tržišta jedno veoma, veoma značajno povećanje.